Raspjevana Slavonija Hrvatskog demokratskog saveza Slavonije i Baranje u prvome tjednu predizborne kampanje za predstojeće parlamentarne izbore stigla je i do Belog Manastira. Građani su ih i ovdje oduševljeno dočekali, pokazali su se izvrsnim pokazateljima aktualne političke situacije Slavonije i Baranje, a jasno su raspoznali inicijativu HDSSB-a na čelu s Branimirom Glavašem za novi regionalni preustroj Hrvatske koji bi omogućio ravnomjeran razvitak svih hrvatskih regija, ponajprije Baranje, Belog Manastira i cijele Slavonije. Ne daj da ti zatru tvoje dično ime, ne daj da odusniva tvoji ratari, čuvaj što nam ostaniše naši stari. Zbog zabrane skupa umjesto u kinodvorani predizborni koncert HDSSB-a održan je u šatoru u središtu Belog Manastira. Uz Stjepana Jeršega Štefana nastupili su i prijatelji iz Đakova, Krunoslav Kićo Slabinac, Prva liga, Crvena jabuka te Šima Jovanovac. Pjevaj majko ratara i vetrija, pjesmu ovu što nam život vara, vode brane kad nose naš okalija, prisne pjesma od pamena i žara. Slavonijo što si kome kriva, kome smeta što tambura svira, kom su kriva tvoja polja ravna, Slavonijo vjekovima slavna. Kom su kriva tvoja polja ravna, Slavonijo vjekovima slavna. Ne daj Slavonijo da ti zamru njive, ne daj da ti zadru tvoje dično ime, ne daj da odusniva tvoji ratari, čuvaj što nam ostaviše naši stari. Ne daj Slavonijo da ti zamru njive, ne daj da ti zadru tvoje dično ime, ne daj da odusniva tvoji ratari, čuvaj što nam ostaviše naši stari. Mi danas tražimo ravnopravnost, a uvjeren sam da Slavonija i Baranja imaju vlastitih potencijala i mogućnosti da sutra budemo, zahvaljujući vlastitim sposobnostima, zahvaljujući vlastitom radu, trudu i odricanju i korak ispred drugih. To je cilj Hrvatskog demokratskog sabora Slavonije i Baranje. Na najvišem državnom i partijskom vrhu u Zagrebu donešena je odluka uhapsiti Glavaša, a svi oni će se razbježati nakon toga. To govori da ih je uhvatila panika, što se ovdje događa. To govori da su pokušali ovaj pokret ugušiti u začetku i onemogućiti širenje ove ideje. A ovaj skup je upravo najbolji odgovor što Slavonija i Baranja misle o represiji, policijskoj državi, koja je u proteklih nekoliko mjeseci pokazala najmračnije lice. Inati se Slavonijo, ljepota nek tvoja boli, nema ono ko te ne zna, ko te ne zna, a ne voli. Inati se Slavonijo, ljepota nek tvoja boli, nema ono ko te ne zna, ko te ne zna, a ne voli. Inati se Slavonijo, ljepota nek tvoja boli, nema ono ko te ne zna, ko te ne zna, a ne voli. Hvala vam na potpori koju ste iskazivali u proteklih 17 godina.
Hvala vam na potpori koju ste iskazivali u protekle 2 godine progona kojima smo bili izloženi. I vjerujem u vašu potporu, u vašu iskrenu vjeru da u ono što smo radili, da smo radili časno i pošteno i da ćemo sutra kad se ponovo nađemo, jer ovo je prolazno, ovi progoni su prolazni, kad se ponovo nađemo da ćemo nastaviti raditi na dobrobiti našega grada, na dobrobiti naše Slavonije i na dobrobiti naše drage domovine Republike Hrvatske.